22-godišnja žena iz Like rađala je u Gospiću u općoj bolnici. Tijekom poroda je došlo do komplikacija i ženu su hitno prebacili u opću bolnicu u Zadar. Međutim, nažalost, ženi nije bilo spasa. Preminula je. Iza sebe je ostavila novorođenče i još 3 male djece. U cijelom ovom slučaju pojavljuje se niz problema. Gospođa je umrla 7. studenog. 24 sata su za taj slučaj doznala tek 2 dana kasnije i bili smo prvi koji smo doznali ovu informaciju i potom krenuli istraživati slučaj. Prije svega kontaktirali smo opću bolnicu u Gospiću, ravnateljicu Sandru Čubelić, zvali smo 20-ak puta, poslali smo pisani upit, kontaktirali smo čak i Ministarstvo zdravstva gdje su nam odgovorili da će oni zamoliti bolnicu da nam odgovore na naš upit. Međutim, to se nije dogodilo. Nakon objave naše priče pojavio se veliki interes medija koji su za nama prenijeli priču i potom ravnateljica nije imala izbora i odlučila se oglasiti. Međutim, za to je odabrala državne medije. Javila se na javnu televiziju i javila se na državnu novinsku agenciju. Ravnateljica Gospićke bolnice Sandra Čubelić izjavila je kako je došlo do velikih komplikacija, da je žena krvarila, da su je zato hitno prevezli u Zadarsku opću bolnicu i da joj nije bilo spasa. Međutim, kako smo naveli, tu se pojavljuje niz nejasnoća. Prije svega, ovaj slučaj dogodio se 7. studenog. Znači, puna 2 dana bolnica se uopće nije oglasila o tome. Pitanje je, bi li javnost uopće znala za taj slučaj da 24 sata nisu otkrila što se dogodilo. Nakon toga je opća bolnica u Zadru, koja je primila nesretnu ženu i pokušala je spasiti, međutim bezuspješno, ona je organizirala konferenciju za medije. Zamjenik ravnatelja bolnice Edi Karuc izjavio je kako je to bio izuzetno težak slučaj, da ženi nije bilo spasa i da su učinili sve što su mogli, no da je nažalost žena preminula. Ovdje se isto tako pojavljuje cijeli niz pitanja zašto su gospođu slali, znači, iz jedne opće bolnice u Gospiću u drugu opću bolnicu u Zadru. Postavlja se pitanje zašto jednostavno nisu poslali u klinički bolnički centar najbliži koji se nalazi u Rijeci ili u Zagreb, s obzirom da KBC-ovi su bolje opremljeni što resursima, većim brojem liječnika. Posve nejasno zašto je prebačena iz jedne u drugu opću bolnicu. Zatim, kao što smo naveli, problem je i to što je bolnica pokušala sve zataškati, odnosno nije uopće izvijestila javnost o tome sve dok mi nismo otkrili ovu priču. Zatim se postavlja pitanje kako je zapravo tekao cijeli proces od primitka mlade žene u Gospićku bolnicu do njenog slanja u Zadarsku bolnicu. 24 sata su danas kontaktirala Ministarstvo zdravstva. Tražili smo od njih da nam odgovore najkasnije danas, da nam otkriju hoće li slati inspekciju u opću bolnicu i u Gospić i u Zadar. Tražili smo ih isto tako da nam odgovore kako je tekao cijeli taj niz događaja, okolnosti koje su dovele do smrti mlade žene. Međutim, do kraja dana, do zaključenja broja, mi još uvijek nismo primili odgovor iz Ministarstva zdravstva, a ono što je ključno, obitelj mlade žene je utučena, u šoku je, ne mogu vjerovati da su ostali bez svoje supruge, kćeri. Iza nje je ostalo, znači, 4 male djece, od kojih jedno novorođenče. Njena obitelj zaslužuje odgovore, a odgovore zaslužuje i hrvatska javnost.